Nijedan roditelj, a još manje dijete, ne voli kazne. Jesu li kazne djelotvorne, te kako pravilno regulirati djetetovo ponašanje, saznaćemo od naše današnje gošće. Jelena, čemu služi kazna i što je zapravo kazna? Kada govorimo o kazni, zapravo mislimo na neugodnu posljedicu za određeno dječje ponašanje. Cilj kazne je modificirati dječje ponašanje, znači zaustaviti ono ponašanje koje nije zdravo ili za dijete ili okolinu i pokazati mu ponašanje koje je adekvatno u toj situaciji. A smijemo li uopće kažnjavati djecu? Pa dobro je da djeca osjete posljedice za svoje ponašanje, ali pri tome je jako važno način na koji se kazna provodi i uopće kakva je kazna. Pitamo se tu koja je funkcija kazne, što nam ona služi, to jest što želimo dijete naučiti. Pa tako je ovdje zapravo jako važno da kazna, kad ju izričemo, ne bude pretjerana. Jer pretjerana kazna, pogotovo dok je roditelj onako pobuđen, sav još ljut, može negativno utjecati na dijete, to jest može stvoriti nekakav kontraefekt gdje će dijete onda biti fokusirano više na tog razlučenog roditelja i način kako da ponovo vrati roditeljsku ljubav, a manje će misliti na to što je zapravo pogriješilo i šta treba naučiti iz toga. Kako onda pravilno reagirati kada se dijete neželjeno ponaša? Ako dijete zapravo svojim ponašanjem ugrožava sebe i druge, jako ga je važno u tome i zaustaviti, ako je potrebno i fizički zaustaviti. S druge strane, još nešto što je važno u provođenju te neugodne posljedice ili kazne je verbalizirati te djetetove misli, te djetetove osjećaje, da dijete dobije dojam da smo ga razumjeli, da smo ga shvatili. Naravno, to ne znači da ćemo i tolerirati određeno ponašanje. A je li ispravno koristiti prijetnju, na primjer, oduzet ću ti pravo gledanja crtića zato što se nisi ponašao, kako sam rekla, kako je od tebe traženo? Prijetnja onako ima dosta negativnu konotaciju, već to zamišljam kao dok je roditelj 5 puta rekao djetetu da pospremi igračke i onda 6. put je već zaprijetio. A zapravo je dobro unaprijed bez te nekakve emocionalne nabijenosti reći djetetu što će se dogoditi ako se ne ponaša onako kako je od njega traženo. Mnogi roditelji kažu, odi u svoju sobu dok se ne smiriš. Je li korisno definirati neki kutić u kući gdje bi dijete se smirilo ukoliko se ponaša onako kako mi ne želimo? Da, pa time out kazne ili mirni kutići, mirne stolice su dosta na našim područjima raširene. No, ajmo vidjeti zapravo šta ta kazna znači, šta ta posljedica sve uključuje. Prvo je isključenje djeteta od ostatka okoline, znači mora otići u taj mirni kutić. Drugo je, mora biti mirno. Ono je ljuto, ono je frustrirano, sad još mora biti mirno. Ako dodamo tu još ljutitog roditelja, to već imamo 3 kazne u toj posljedici. Djeca će se u tom slučaju možda i moći samoregulirati, znači zaustavit će svoje ponašanje, ali neće proraditi one emocije koje su unutra. Taj bijes i ta frustracija će ostati. U tom slučaju možda da taj mirni kutić možemo malo proširiti na ili određeni dio sobe ili cijelu sobu ako treba, gdje će dijete na adekvatan način izbaciti te svoje emocije ljutnje i frustracije, ali opet s druge strane naučiti da to ponašanje koje je radilo, to je zbog kojeg je bila ta kazna, nije poželjno. Vi preporučujete ili ne? Ne možemo očekivati od djeteta da će mirno sjediti, zato što, kažem, možda će se regulirati i mirno će sjediti, ali to neće riješiti onaj bijes i one frustracije koje iznutra osjeća. Znači moramo mu dati te alternative koje sam na početku pričala, kako se ona može ponašati kad je ljuto. Pa može u tom slučaju u tom sobi bacati jastuke, lupati nogama, potljutiti se na nas koliko god treba. Djeluje li neka kazna na bilo koje ponašanje ili moramo prilagoditi kaznu sukladno ponašanju koje je neželjeno? Pa, djeca su različita i sukladno tome trebamo modificirati kazne na način koji će odgovarati djetetu, ali što je još važnije, na način koji će odgovarati situaciji. Uvijek je poželjno ipak da je kazna usko vezana uz određeno ponašanje. Pa, na primjer, ako dijete razbacuje sve igračke, onda može kazna biti u tome da te igračke nakon što se smiri mora ili pospremiti ili mu neće biti dostupne do kraja dana. A može li kazna biti kontraproduktivna ili imati neke neželjene posljedice?
Ako je kazna nepredvidiva djetetu i ako je preintenzivna, to jest prejaka, onda najčešće se to događa kad su roditelji već isfrustrirani i onda svojom ljutnjom daju i nekakvu i pretešku kaznu, onda dijete, kao što sam na početku rekla, neće biti toliko fokusirano na uzroku i posljedici, to jest na tom svom ponašanju koje je napravilo da je dovelo do toga, već će biti fokusirano na roditelja i roditeljsku ljubav koja je djeci jako važna i bit će fokusirana kako da opet se, ajmo reći, sprijatelji sa roditeljem. A kako onda ostati pribran? Što roditelji sebi mogu reći u trenutku kad nas dijete izluđuje? Da ne planemo? Da, to je pitanje, ako roditelji odgovore na ovo pitanje, znači da su si riješili 90% problema i to je dosta teže. To je onaj najteži dio kod davanja kazna, je to kako da mi ostanemo smireni u tom trenutku i to često neće biti moguće. Samo je važno da smo svjesni svog ponašanja, sebe i kad osjetimo već da nam se ta frustracija povećava, da imamo neke tehnike koje bi nam mogle pomoći. To može biti kroz ili duboko disanje, da nabrojimo do 1, 2, 3, 4, 5 ili već neke tehnike za opuštanje postoje. Ali ono što nam još može pomoći je da razumijemo zašto se dijete ponašalo tako kako se ponašalo. Jelena, hvala vam na savjetima. Hvala vama.